Pa ona je nastala u stvari za vrijeme mog boravka u 3. maju kao civilni vojnik, kad je to još bilo, 2002. 2003. U stvari koncentrirana je na radnika u jednom velikom ambijentu gdje ja kad sam prvi put ušao sam ostao zapanjen tom veličinom i taj radnik se činio tako mali u odnosu na ambijent, a na kraju kad gledamo šta taj radnik napravi i taj finalni proizvod, brod kako je veliki i moćan, to je stvarno zapanjujuće. Ja sam htio prikazati u stvari na tim fotografijama taj rad u nastajanju. 20 je fotografija, u stvari nisu složene po temama, nego kažem, baš su koncentrirane na radnike, na portrete radnika, radnika i ambijentu, tako da mislim, drago mi je u stvari što su fotografije na kožu, što će Riječani moći vidjeti u biti težinu rada u 3. maju i uvjete u stvari rada, kad se radi i po kiši, i po snijegu, i po vrućinama, nije im lako stvarno. Te fotografije su u stvari bile izložene u Muzeju grada Rijeke, 2005. smo imali izložbu i instalaciju, u stvari tih fotografija, ali su bile puno veće dimenzije, sa nekakvim skelama radničkim u ambijentu, tako da mislim, postoji mogućnost da se izloži u 3. maju, ali opet je onda pitanje u stvari koliko ljudi bi to vidjelo izvana, ali mislim da ćemo razmisliti o toj mogućnosti. Mislim, stvarno sve pohvale gradu na ovim izložbenim panoima, jer znamo da u stvari šta se nije na Korzu, nije se ni dogodilo, tako da, mislim, možete imati izložbu u ne znam kakvoj galeriji, ali koliko ljudi će vidjeti tu izložbu na Korzu, to je neopisivo, tako da je u biti super, super ideja, stvarno. Vjerovatno nema ljepše mogućnosti da se govori o radu i prikaže rad nego upravo kroz fotografije snimljene u brodogradilištu koje je staro već više od 100 godina i koji na najbolji način govori o tradiciji rada ovdje u našem području. Drugi važan datum je 3. maj ili 3. svibanj, dakle sama simbolika između ova dva datuma je i u vezi između ova dva događaja, dakle jedan od najvećih gospodarskih subjekata u Rijeci nosi ime po danu oslobođenja grada Rijeke od fašizma i mislim da u tome ima jako puno simbolike, jer teško je govoriti o radu ako nema slobode. Naravno, Korzo je naš najbolji ili najljepši izložbeni salon. Prošle godine smo ovdje baš za 3. maj otvorili izložbu kada smo građanima Rijeke htjeli pokazati kako je Rijeka izgledala upravo nakon 3. maja, nakon borbi koje su trajale praktično više od mjesec dana za oslobođenje same Rijeke i koliko je Rijeka bila porušena u tim borbama i koliko je truda trebalo uložiti da se obnovi. Evo, ove godine, dakle, u povodu i praznika rada i dana oslobođenja Rijeke, predstavljamo ovu izložbu snimljenu u 3. maju kao jednu posvetu, dakle, kako onima koji su se borili za oslobođenje Rijeke od antifašizma, ali jednako tako i brojnim radnicima 3. maja, ali i svih drugih tvrtki na području Rijeke i ove regije koji su svojim radom izgradili naš grad. Još jednom, evo, iskrene čestitke autoru izložbe, kojem naravno želim još puno ovakvih lijepih i uspješnih izložbi.